Glava 35. I opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, Sine čovječi, okreni lice svoje prema gori Seiru i proroku i protiv nje, i reci, Ovako veli gospod, gospod, evo me na tebe goro Seire, dignuću ruku svoju na te i opustiću te sasvim. Gradove ću tvoje opustiti i ti ćeš biti pustoš i poznaćeš da sam ja, gospod. Što je u tebe vječno neprijateljstvo i rasipaš sinove Izraelove mačem u nevolji njihovoj, kad je kraj bezakonju njihovu, zato, tako ja bio živ, govori gospod, gospod, krvi ću te predati i krv će te goniti, jer ne mrziš na krv, krv će te goniti. I obratit ću goru Seir, sasvim u pustoš, da niko neće dolaziti ni odlaziti. I napunit ću gore njezine, pobijenih njezinih, na humovima tvojim i u dolinama tvojim i po svim potocima tvojim padaće pobijeni od mača. Vječnu pustinju načinit ću od tebe i gradovi se tvoji neće oporaviti i poznaćete da sam ja, gospod. Što govoriš? Ova dva naroda i ove dvije zemlje moje će biti i naslijedit ćemo ih ako i jest gospod bio ondje. Zato... Tako ja živ bio, govori gospod, gospod. Učinit ću po gnjevu tvom i po zavisti tvojoj, s kojom si postupala iz mržnje prema njima i bit ću poznat među njima kad ti sudim. I poznaćeš da sam ja, gospod, čuo sve tvoje hule koje si govorila na gore Izraelove rekavši. Opustješe, nama su dane da ih jedemo. I veličaste se suprot meni ustima svojim i množiste name riječi svoje. Čuo sam. Ovako veli gospod, gospod, kad se sva zemlja stane veseliti, tebe ću opustiti. Kako si se ti veselila nasljedstvu doma Izraelova što opustije, tako ću i tebi učiniti. Opustije ćeš goro Seire i sva zemljo i Dumejska i poznaće se da sam ja, gospod.